test. Novi Samsung uređaj, odličan poklon iznenađenja i veliki iskorak prema budućnosti uz pomoć AI-a. Zvuči zanimljivo, zar ne? Pa otkrite o čemu se radi tijekom live prijenosa 18. siječnja u 19 sati na mojem Instagram profilu i na službenoj Samsung Facebook stranici. E daj, budite spremni jer posebna će ponuda trajati samo kratko. Vidimo se!